To je ono najgore, ali ne možeš se odvojiti od toga kada postavljaš u čovjeka vjeru. Umjesto, to mi je najgore. Ja uvijek zapnem za to, često puta, pa se onda razočaram. U smislu garancije za drugu osobu? Ne, da se gorko razočaraš ili da pače pokunjenim repom odeš i onda osjećaš se ono loše, a u biti nisi trebao vjeru svoju stavljati u tu njega, nego da svoje nade i očekivanja postaviš u osobu svećenika ili nešto, nego si treba stavljati gore, on je, nema veze sad, znaš ono, udaljite od Boga to što te svećenik razočarao, napao, whatever, kakva je to crkva. To je u biti puno ateistima i problem, što apsolutno razumijem, i s čim nemam previše argumenata, osim da sad sjednemo i pričamo satima, što ne znam da bi isto promijenilo, ali ljudi obično, sad sam prije neki dan gledao film, obožavam film Knives Out, izašao je 3. film i detektiv Blanc je došao kod svećenika, dogodilo se neko ubojstvo, nebitno, i rekao je crkva je homofobična, crkva je transfobična, crkva je mazohistička, i crkva je abusive. Totalno da. Znači, kroz povijest imaš primjera koliko hoćeš. Ali to ne znači da Bog ne postoji. To ne znači da je sve ovo bajka. To ne znači ništa, nego ljudi vode crkvu, kako su ljudi skvareni, jadni, nikakvi. I svaka institucija na svijetu je grešila. Tako je crkva grešila. Užasno puno pogrešaka kroz povijest. Dalo je se moći. Bilo je papa, brate, koji su bili crni pape. Ali to ne znači da to pobija postojanje Boga, nego samo da smo mi krvavi, uvijek se ratujemo, ratovali smo i to je to. Tako da tu je isto kad polažeš vjeru u čovjeka, u biti isto tako u crkvu. Ne znam, ljubav ne bi trebala biti prema crkvi, nego prema Bogu. Mislim da često, mi znamo top svećenika, ali isto smo čuli strahovite priče. Znači, to je prva stvar. A drugo je da ljudi završe u religiji jer im je to nekakva zeća šapa. Dogodi im se nešto teško u životu i sad ne znaju gdje će odu u crkvu, kleče jer im je lakše, ali iznutra znaju da su uzeli placebo. To je taj efekt. Ako Bog ne postoji, svi mogu biti sveci, nema me u crkvi. Brate, zaboravi me. Znači, nećeš me vidjeti tamo. Ja sam vjernik jer je istina. Nisam vjernik zato što mi škaklja uši, zato što je lagano. Da pače ovo što si ti rekao na početku razgovora, sve mi je teže jer sam vjernik. Ali, jel Bog postoji? Postoji. Ok. Apsolutno se slažem sa tim. Znači, ili staviš povjerenje u osobu umjesto u Boga, ili ideš i daš sam sebi placebo i kažeš, bit ću ovdje dok mi ne bude bolje, klečiš svaki dan 3 sata i onda te više nikad nema. A zapravo, ono što mislim da je super perspektiva koju si ti iznio, je li istina? Ako je istina da Bog postoji, svi mogu biti pedofili, ja ću biti na misiji. Da. Je li istina? Ovo me samo podsjetilo na nešto što vidim da se rađa isto danas u kulturi interneta, što su se katolici počeli postavljati mi protiv njih. Znači, ko da smo mi žrtve. Znači, katolici, nama je teško, nama je ovo, svi nas hoće pokolebat, ne mogu ovo, to se tako ne treba odnositi. Ne kažem da si ti to rekao, nego tako mi je to tužno kad vidim, ne znam, ovi su napali ovo, ovdje napadaju. Ima svojih borbi, ali ne mislim, uopće to ne bi trebalo gledati ko mi i oni. Baš se dogodila neka kultura i pogotovo u sferi društvenih mreža, uvijek je mi protiv njih i mi i oni su neke zvijeri vani, mi znamo i nama je teško i svijet je zvijer. Brate, baš u tom filmu je bilo rečeno, Isus nije došao boriti se protiv svijeta, nije bilo mi i oni, on je došao služiti svijetu i ti bi trebao služiti njima, i ako te napadaju, služiti im i dalje, služiti. Pusti, nemoj se ti boriti, nemoj ti osuđivati, nek to radi Bog. Čuo sam jedan citat, kaže, nobody cares how much you know until they know how much you care. Čini mi se da je to zapravo bila poanta ovog što si ti rekao. Ajmo ljudi služit, pa i onima koji nas mrze i koji se ne slažu s nama, a kasnije promjene njihovih srca prepustimo to Gospodinu. Ako znači zašto toliko, baš smo se postavili kao da smo mi, žrtve, svi su protiv nas i sve, najgore tome tako, ne znam, to mi je toliko
odbojno, baš, mislim da to nije zdravo i da može voditi ka stagnaciji i mentalitet žrtve nikad nije doveo ičime. Mentalitet žrtve u stvari na neki način i seeking attention. Da. Jer to ti je to, ako ti objaviš, ja vidi, ja se borim, ali vidite kako je meni teško, kao mislim samo pažnja. A kod nas vjernika, tu bi mogu 3 dana sad pričati koliko smo, najgori smo, neka, ovi koji nisu vjernici. Danas je bila propovjed o tome, kad je Isus rekao, bludnici, carinici će vas preduhitriti u raju, mislim da često smo još gori od ovih koji su nevjernici, ja se često zateknem, imam prijatelja koji je ateista, ali je toliko dobar čovjek, to je ko da je odgajan u svemu, toliko divna osoba i zdrava za svijet oko sebe, da mi brate, ja sam 10 puta gori od tebe, kao, tako da, ne znam, samo se trebamo paziti farizejstva i licemjerja, mislim da je to ono što se najlakše ukrada u naše srce.